Sportski dan u sklopu sportskih praznika započeo je za mališane druge grupe u Karlovačkoj županiji. Projekt se ovdje provodi na čak 4 lokacije, a voditelji su im pripremili nikad bogatiji program. U Karlovačkoj županiji ove godine imamo 4 lokacije, to su u gradu Karlovcu škola domaćin, osnovna škola Grabrik, u Dogaresi osnovna škola Vladimir Nazor i 2 škole domaćina u Ogulinu, prva osnovna škola i osnovna škola Ivane Brlić Mažuranić. Interes je kao i prošle godine jako velik, sve grupe su nam popunjene, 40 djece, traži se i mjesto više, tako da u sva 4 tjedna imat ćemo popunjene grupe. Djeca su izrazito zadovoljna kao što vidite na njihovim licima. Prošli tjedan smo odradili prvu grupu u kojoj je bilo puna grupa, nam je bilo odnosno 20 učenika. Radili smo razne sportove, prvenstveno od nogometa, odbojke, košarke, također od osnova, onih dodavanje i hvatanje lopte, također kroz razne poligone smo radili motorička gibanja kako bi se pripremili za sam tijek dana i s obzirom da nam je ovdje blizu Vinica, išli smo planinariti na Vinicu. Kroz ova 4 tjedna nas očekuju daljne aktivnosti, svaka grupa će proći osnove svakog sporta uz naravno svaki dan je, odnosno za svaki tjedan je planiran također pohod na Vinicu. Klinci su jako zadovoljni svojim igricama, molim je naravno vruće i puno je igrica, ali uživaju, najviše žele ići na Foginovo na kupalište, vole se tu igrati na ovoj travnatoj površini, nogomet, rukomet, obožavaju kad nam dođu neki gosti, volimo igrati štafete i njima je ovdje zabavno. Voditelji su u Karlovačkoj županiji učenicima pokušali približiti sportove koje inače nemaju prilike isprobati tijekom redovne nastave. Prvi tjedan smo imali full, dakle puno, sve bilo je 40 djece, isto tako i danas, znači svi su tjedni već popunjeni, punimo 4. tjedan za sada. Nudimo sve sportove koji se provode na nastavi tjelesne i zdravstvene kulture, dakle od ekipnih sportova, rukomet, košarka, nogomet, zatim do odbojka, zatim do pojedinačnih sportova, tenis jer imamo teniske terene u ponudi, ritmička gimnastika, ples sa trakama, ritmičkim loptama, provodimo aerobik, fitness, kružne treninge i damo im uvijek zadnjih pola sata neke slobodne aktivnosti. Tu djeca obično vole igrati graničara i neke štafetne i elementarne igre. Obično dečki izaberu nogomet, cure odu na tenis, odbojku. Dečki također hrle svi na tenis jer nemaju priliku baš to oni koji ne treniraju probati na nastavi, tako da je jako veliki interes za taj tenis. Upisala sam se zbog toga što nisam imala nešto drugo raditi po ljeti i nedostajao mi je sport. I sport mi znači zdravlje i sreću i prijateljstvo zbog toga što se tamo mogu sprijateljiti s nekim. Reci mi zašto si se upisao na sportske praznike? Pa zato ono što ne bi imao što drugo za radi doma. Da se živo bi se meni bilo loše pa bi zabravio sve kako se što radi. Koje sportove inače voliš? Rukomet, nogomet i još neke tako. Bilo mi je dosadno i jednostavno nisam znao što da radim. A što bi radio da nisi ovdje? Kupao bi se. Što bi na kupanje? Dobro, i to je sportska aktivnost. A zašto nam je sport važan? Za zdravlje, za higijenu. Da ne zaboravimo sve sportove. Sportski praznici jedan su u nizu projekata Hrvatskog školskog sportskog saveza koji uz promociju zdravog načina života u djece radi na promociji i razvoju školskog sporta. Inače, osim što radimo različite aktivnosti na samom ovom projektu, dolaze nam i različiti klubovi, sportovi kao što je klub rukometni klub, taekwondo i tako dalje. Na taj način i sama djeca koja možda nisu trenutno u sustavu nekog sporta klubskog, uvide da ih možda to ipak interesira pa se i uključe u neki sport. Ali cilj je zapravo da ovdje svako dijete sudjeluje u sportu, čak i ono koje ne ide na dare. Tako je, to je upravo cilj, bez obzira da li je dijete sportaš ili nije, da se rekreira, da uvidi važnost aktivnog, redovnog, svakodnevnog bavljenja sportom, bilo kojim sportom, a i samim time zajedno međusobno se druže. Znači ovo je jako velika prednost za sami školski sport, prvenstveno da se daje na, odnosno na znanje
znači samom školskom sportu i da jednostavno da mi postojimo i da dajemo sve za našu djecu, odnosno za naše učenike i da im omogućujemo što bolje njihov razvoj, a sam prvenstveno i da vide u biti da ima veliki broj sportova s kojim se mogu baviti, a poslije naravno uključiti u ostale programe koje školski sport nudi tijekom školske godine. Ne može imati neku visoku razinu kvalitete dok god imamo nastavu tjelesne i zdravstvene kulture 2 puta tjedno. Skandinavske zemlje, na primjer, imaju svaki dan nastavu tjelesnog po sat vremena, dakle 60 minuta. Mi se borimo, kineziolozi, da dobijemo barem ta 3 puta tjedno po 45 minuta, što je minimum minimuma za nekakav pravilan rast i razvoj djeteta. U školskom sportu najčešće sudjeluju djeca koja se već bave nekim sportom u slobodno vrijeme, dakle da li je to košarka, tenis, nogomet, gimnastika. I zato je Hrvatski školski sportski savez i osmislio sportske praznike, kako bi pokazali da sport treba biti dio života svakog djeteta i da djetetu pruži šansu da upozna razne sportove i u jedan od njih se i zaljubi. U tom su na umu i uspjeli. Mnogi učenici jedva su dočekali prazno mjesto u određenoj grupi kako bi svoju avanturu na sportskim praznicima mogli i produžiti. Radili smo dosta sportova koje sam ja trenirala, odbojku smo isto, nogomet isto volim pa i doma to radim i puno sportova i to je zabavno jako. Dakle, već ti je toliko zabavno da si drugi tjedan ovdje. Da. Zašto nam je sport važan? Pa da se malo pokrećemo, da nismo stalno na igricama i mobitelu. A drugi pak nisu ni mogli dočekati početak školske godine, nego su na sportske praznike pohitali i prije no što su krenuli u prvi razred. Ja sam se tek danas upisao i to. A znači danas je prvi dan? Da. Što očekuješ onda da ćete sve raditi? Ma ne znam, možda ćemo igrati nogomet, možda ćemo rukomet, tak nešto. A koje sportove inače ti voliš? A nogomet i rukomet. A osim samog sporta, učenici ovdje svakodnevno dobiju jedan zdravi obrok. Vodu za pit, jest za nektarinu i sad ću dobiti sendvič za jest. Koja je razlika između breskve i nektarine? Breskve. Nektarina je crvenija i žutkasta je. A koja od njih ima dlačice one? Nezdrava. Da bi im sportski praznici ostali zauvijek u sjećanju, učenici dobiju i diplome za sudjelovanje te majice. O, majica je jako lijepa i nosit ću ju doma. Tu sam ju dobila. U školi vladi mi nazor. A reci mi, zašto si se ti upisao na sportske praznike? Zato jer treniram puno sportova i želim da budem sportski. I tu nije kraj. U sportske aktivnosti, zdrave obroke, diplome i majice ovdje dobiju i nove prijatelje. Našao sam prijatelja iz nogometa i sad se s njim dosta družim. I skupa igrate nogomet ovdje? Da. Kako se zove prijatelj? Nisam siguran, ali sad saznaću. Saznaćeš kako se prijatelj zove. Mislite se družiti kasnije onda? Da. A jesi upoznao neke nove prijateljice možda? Znam od prije Luce, Petru i Juru. Igraju li one s vama nogomet nekad? Nekad. I kakve su cure u nogometu? Na, tak negdje. Ali ima ih i dobrih u nogometu? Da. Inače smo onako dobre, ali dobre smo. Igraš li ti nogomet nekad? Pa kad mi je dosadno, znam malo poigrat sa curama i dečkima. I puste vas ovdje dečki da se igrate s njima? Da. U čemu su cure bolje? Cure su bolje u odbojci, atletici i rukometu. Ima li razlike između muških i ženskih sportova? Ili su svi sportovi za sve? Pa svi su sportovi i za sve. Na brajanju onoga što mališani dobiju na sportskim praznicima nije kraj. Ovdje stječu i teorijska znanja o sportovima s kojima su zadivili i nas. Igra se da kad nekog igrača lupiš da mu daš ruku i da mu pomogneš. I kad šutaš, uzmeš daha i šutneš. I kad lupiš nekoga, žuti karton. A kad imaš 2 žuta, dobiješ crveni i ne smiješ igrati 1 utakmicu. Ali mi još to ne dobivamo. Jedno ako napravimo jaki faul, ne smijemo igrati 2 minute utakmicu. To je gore od žutog kartona za mene.
rukomet se igra sa rukom, sa, znači tri koraka i baciš drugom igraču. Što je niski sprint? Kad noge idu ovako i ruke moraju raditi uz tijelo. Visoki sprint? Koljena idu gore. I šta smo rekli zadnje? Izbacivanje. Kao noga ti mora biti ravna, onda samo van. I sad ste ovdje imali također u krugu, radite neke vježbe zagrijavanja. Brzo da nam prođeš, koje su to vježbe? Krenete od glave. Vrtiš lijevo, desno, onda ramena, ruke i vrtiš kuk. Je li to teško? Ne. Zadivili su nas ovdje i svojim plivačkim umijećima. Karlovac je poznat kao grad na četiri rijeke, a u jednoj od njih, Korani, mališani su potražili spas od ljetnih vrućina. Znaš li plivati? Da, naravno. Reci mi onda što ćete sad raditi na Korani i što ćeš raditi u vodi? Pa na vodi ću ronit, skakat, družit ću se, pa tako ću još dosta toga. Ne smijete skakat? Da, znam. Voda nije hladna, ali kako bi pravilno skočio, moraš biti spreman i nema straha ako misliš skočiti. A kako moraš držati noge, i skačeš na glavu ili skačeš onako na noge? Na glavu. Kako moraš postaviti ruke, kako noge? Pa, noge moraju biti na ploči, onda kada ideš skočit, odalje se ruke uvisi samo na glavu, kao na ruke ovako. A kako plivamo? Pa, super. Ajde nam pokaži kako se pliva, što radimo rukama, što nogama? Nogama idemo kao žaba. Da, kao žaba, a rukama radiš ovo. I tako se plivaš. Napravit ćemo salto nazad. Pruženi, recimo, onako sklonjeno pruženi, ovako. To je nešto iz gimnastike? Da. I što je važno da dobro skočite, na što morate paziti? Po tehnici da ne vučemo sa glavom i da se dovoljno odrazimo, da budemo dovoljno visoko. Sad ćemo to vidjeti. Imam jedan kao trik skok, trik je kao skočim ravno, ali ipak kao se skvrčim u skoku. Hoćeš nam pokazati? Da. Kupamo i radimo neke vježbe. Znaš li plivati? Znam. A bojiš se nečeg u vodi, ideš li u duboko ili nešto? Idem u duboko i ne bojim se ničeg. Što ne smijemo raditi ovdje u vodi? Pa ne smijemo gušiti druge, utopljavati, skakati i slušati trenerice. Ne smijemo skakati ako nam trenerica nije rekla. A znaš li ti plivati? Da. I kad si naučio plivati? Sa 6 godina. Hoćeš nam pokazati tu malo kako si? Da. Na kraju treba zahvaliti i roditeljima, koji su dali svoje povjerenje stručnim voditeljima i koji su prepoznali važnost ovakvog projekta za dobrobit svog djeteta. Roditelji su oduševljeni ovim projektom. Prošle godine, kad je bila prva godina sportskih praznika, bila je ogromna navala i roditelji su samo slali ove godine da li će biti, kada će biti, hoće li biti. Mi smo kao škola imali prošle godine i ove godine nam je bilo prvotno rečeno da ne možemo dobiti jer smo bili prošle godine, ali je toliki interes bio da su nazvali županije, rekli dobit ćete i ove godine jer je interes takav da želimo još jednu školu uključiti, a pošto mi imamo stvarno idealne uvjete od svih mogućih podloga do hlada, vidite da je vani vruće i djeca stvarno su zaštićena i od sunca i od svih vremenskih nepogoda, ako je kiša imamo dvoranu, tako da roditelji, hvala vam što svoju djecu šaljete nama, ne brinite, u dobrim su rukama, ali vi to znate i evo, nadam se da će tako biti iz godine u godinu, da će roditelji prepoznati ovo kao nešto super odlično. Projekt se uz tri škole koje smo obišli provodio po prvi puta i u osnovnoj školi Ivane Brlić-Mažuranić u Ogulinu, a iako su se uključili tek ove godine, ni u kom segmentu ne zaostaju za školama koje su projekt provodile i prošle godine. Formula za uspjeh je vrlo jednostavna. Dobar projekt, motivirani voditelji, motivirani učenici.